They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Ne, ni ove. Ni ove nikako ne idu. Šumski festival plavog mjeseca je večeras. Kako da odem do začarane šume na najveću zabavu godine ako ne mogu pronaći savršene cipele? To je to. Staklene čizmice za planinarenje. Stilski, ali umjereno. Odličan izbor. To si totalno ti, ali jel sve u redu? Činiš se malo rastresena. Mislim da sam malo rastrojena. Svi žele ići sa mnom, a ja ne mogu odlučiti koga da pozovem. Pa znaš da bih ja išao, ali obećao sam dečkima da idem na strašan film u Mega Kino večeras. Vi ste otkriveni! Kako si uopće ušao unutra? Kupovao sam ženske cipele! Smiri se, Ashlyn. Pojavit će se prava osoba. I sigurno ćeš se dobro zabaviti. Vidimo se kasnije, slatkice. Ashlyn, upravo sam tebe tražio. Nemoj mi reći, i ti želiš ići sa mnom večeras? Što? Ne, bilo bi mi prilično neugodno na šumskom festivalu. Toliko šume i svečanosti. Tražim Cupid. Jesi li je vidjela negdje? Ne, nisam. Jesi probao u Hokus kafiću? Hvala, budem. Cupid, želio bih te pitati nešto. Pa, vidiš, vrlo je osobno, pa sam malo nervozan i... Ja vjerujem da je u takvim situacijama najbolje samo iskreno reći što te muči. Okej. Hoćeš li ići sa mnom u kino večeras? Svakako, voljela bih. Vidimo se u 8. Odlično, vidimo se tada. Otkriveni na dijelu! Nastavak! Ove čizme su odlične. Cupid, ovdje si. Možeš me vidjeti. Nakon razgovora s Dexterom počela sam se pitati jesam mi nevidljiva. Oprosti, ali imam dobre vijesti. Mislim da si ti idealna osoba za povesti na šumski festival. Što kažeš na to? Znaš što? Ja zbilja trebam pauzu od svih ovih romantičnih poslova. Odlično. Idemo ti naći neke nove cipele. They told you everything was waiting for